Pa evo, dakle, slučajno sam došao, ako ima slučaja, do informacije o tom čudu koje se događalo na Brežuljku blizu Vodica, 3 km od Vodica na Okitu. Tamo je u 17. stoljeću sagrađena crkva Gospe od Karmela i zabilježeno je da su ljudi tada išli na Badnjak, bi išli na to brdo, hodočastili gore i po najvećoj zimi, dakle da na taj način se pripreme za prvu božićnu misu. Tada nije bilo ponoćke u Vodicama, nego su imali misu u 4 sata ujutro na Božić. I dogodilo se 1880. da je točno u ponoć na Badnjak, kraj crkve, stablo klena procvjetalo. Propupalo, procvjetalo i prolistalo. I to samo jedna grana od 3, ona grana koja daje prema crkvi. Ljudi su to uočili i to je trajalo 80 godina. Mislim, to je ono što se Bog poslužio prirodom da navijesti rođenje svoga sina. Tu možemo gledati razne simbolike, od toga da 3 grane mogu biti simbol trojstva, na primjer. Dakle, onda do toga što ja znam da je to baš Gospina crkva, da se to događa baš u to vrijeme. Prema tome, ljudi su dolazili, to se događalo svake 3 godine. Komunisti kad su došli na vlast, htjeli su se s tim obračunati. I onda su prvo organizirali 1950. Zabili su 4 jaka klina u drvo da se osuši. Drvo se nije osušilo. Onda su dogodine organizirali da se drvo sasječe. Mještani koji su došli da to naprave komunisti, sjekira im se odbila čudesno od drveta i oni su pobjegli u strahu i nisu se htjeli više latiti toga posla. Onda su oni našli jednoga došljaka koji nije iz Vodica, kojega su angažirali da to napravi, i on je sasjekao klen, iščupao korijen i slično, i od njega više nije ostalo ništa. To je jedan znak kojega smo imali. Ja sam gledao paralele u svijetu, postoje li takva paralela, i pronašao sam da postoji na više mjesta. Znači, čudo recimo Gospinog ukazanja u Guadalupi je povezano sa sa čudom ruža španjolski koji su nikle u Meksiku, koji je stavio svoj plašt, kad je razgrnuo plašt pred biskupom, ispod je bila Gospina slika. Povezani su sa čudima u Italiji, također vezani sa ukazanjima Gospe. Znači, ima mjesto koje se zove Bra, gdje se napravilo svetište Gospa od cvijeća, gdje je jedna trudnica u 14. stoljeću, dakle, kraj Gospine kapelice, došla se pomoliti, pokušali su je silovat 2 plaćenika koji su bili tu u blizini, ona se obratila Gospi u pomoć i Gospa se tada ukazala. Ona se vratila, otišli su ovi vojnici, ona se vratila kući, ispričala, i onda je iz njenog mjesta su otišli vidjeti to mjesto gdje je imala ukazanje Gospe. I pronašli su da je, dakle, tada usred zime, konac 12. mjeseca, da je čudesno procvjetalo stablo divlje šljive. I od tada svake godine se to na taj dan događa to isto čudo. I o tome su pisali, Mesor je pisao, na primjer, o tome neki drugi, čak kad sa tog stabla grančicu ucijepe na drugo stablo, kardinal Šuster je u Milanu to učinio, cvjeta u isto vrijeme kad cvjeta na tom mjestu ukazanja. Bog nam daje te znakovi i dostupni su nam i danas. Pitanje koliko mi znamo čitati te znakove vremena i koristiti ih za svoje dobro. Da s jedne strane do Josipa imamo, a recimo tako, inflaciju čuda, ljudi svugdje pričaju da je čudo, s druge strane zaziranje, gdje kažu čuda više nisu moguće. Tako je. Imamo, dakle, baš ovu jednu racionalističku predrasudu, dakle, da mi kao da se bojimo govoriti o čudima, a u biti Isus je činio čuda. I, dakle, ozdravljao ljude, umnažao kruh, istjerivao đavle. Dakle, i ako mi to prešućujemo, mi onda upadamo u protestantsku zamku da onda reinterpretiramo Isusova čuda i kažemo to su samo slike da se govori da Isus ozdravio, da Isus činio čuda, nisu bila čuda. I to je u biti, dakle, mi se onda povlačimo od cjelovitosti svoje vjere. Nismo više integralisti, nego smo, dakle, postali nešto drugo. Odrekli smo se poklada vjere. Da.